Ona ga uistinu voli, zar ne, Sebastijane? Kao što sam ja uvijek govoria, veličanstvo, ptica moraju slobodno živit vlastiti život. Ti si to uvijek govorio? Onda izgleda ostaje samo jedno pitanje. A koje je to veličanstvo? Koliko će mi nedostajati? Da! Hvala vam, hvala. Volim te, tata. Ovo je dan